Pozdrav, ja sam Mislav Neoinspektor i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Fiat 500 sa 1.2 benzinskim motorom snage 51 kW. Vozilo ima pređenih 152 000 km te je iz 2015. godine. Napravljena je i atestirana komplet prerada u Abarth vozilo. Od važnije opreme možemo izdvojiti prednja ksenon svjetla, svjetla za maglu. Imamo manje oštećenje na prednjem braniku, te će vlasnik prije isporuke lakirati prednji branik. Također oštećenje od kamenčića na poklopcu motora. Vozilo dolazi na aluminijskim 17-inčnim kotačima sa Continental gumama. U dobrom je stanju. Stražna stakla su tonirana. Imamo manja oštećenja po laku. Sa stražnje strane možemo izdvojiti stražnje parkirne senzore te sportski ispušni sustav. Lijeva strana vozila od oštećenja, imamo to tu, malo ispucala guma, manja ogrebotina. Vozilo smo također pregledali i s našim miračem za debljinu laka kako bismo ustanovili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost, Abarth kožna sjedala, vozač je podesivo po visini. Ćemo vozilo pokrenuti. Ima jako lijepi zvuk. Vozilo nema nikakvih znakova upozorenja na kontrolnoj ploči. Imamo od važnije opreme digitalni instrument tablu, kožni multifunkcionalni volan, automatski klima uređaj, prednji podizači su na struju, te vozilo dolazi opremljeno automatskim mjenjačom. Vozilo smo također pregledali s našim dijagnostičkim uređajem, te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Ukoliko tražite mali gradski automobil sportskog izgleda, super izbor. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostarovoj stranici, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji, hvala i lijep pozdrav.